Zahvaljujem Isuse i Marija, poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav, dobrodošli u još jednu radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. A ove nedjelje je ova radosna vijest da u Slavonsko-brodskoj stolnoj župi Gospe brze pomoći nedavno je došao novi župni vikar, odnosno kako volimo reći kapelan. Pa evo naš je sugovornik gost i evo upoznajemo ga, velečasni Bernard Prelčec, novi župni vikar župe Gospe brze pomoći u Slavonskom Brodu. Lijep vam pozdrav, hvaljujem Isuse i Marija. Uvijek, hvala na poziv. Pa evo, za početak našim gledateljima možda da se predstavite tko je zapravo veličasni Bernard, otkud nam dolazite i gdje ste do sada sve bili na službi? Evo, dolazim iz grada Valpova, evo iz obitelji imam oca i majku i dva brata, jednoga starijega Branimira i mlađega Bornu. Evo, na svojoj prvoj službi kao župni vikar bio sam u župi Svetih Čirila i Metoda u Osijeku. I došli ste u Slavonski Brod, ovo je druga služba, ali tako? Ovo mi je sada druga služba, da. Kad ste zaređeni za svećenika, kaj je to bilo zapravo? Evo, za svećenika sam zaređen prošle godine na svetkovinu svetih Petra i Pavla 29. lipnja, a svoju mladu misu sam slavio 3. srpnja pod geslom Bog je ljubav. Uistinu je, dok vas je pozvao i evo kada je to možda bilo da malo podsjetimo se kada ste osjetili duhovni, odnosno Božji poziv. Pa, svoj duhovni poziv sam osjetio na župnoj katehezi preko jednog svećenika, također isto kapelana u mojoj rodnoj župi, koji nam je pričao o svome pozivu i to me nekako dotaklo srce, da sam razmišljao o tim njegovim riječima, pa se u meni rodila i misao da i ja sam postanem svećenik, evo kako bi mogao služiti ljudima. Uh-huh. To je bilo kada, prilike koliko ste imali godina? To je bilo negdje prvi srednje, uh-huh. prilike. Uh-huh. Dobro, vjerujem da ste i kao dijete redovito dolazili k Bogu, da ste nekako osjećali od djetinjstva sve to. Pa i nisam baš, nego evo kako sam odrastao, evo iz tog kapelana, na njegov evo, poticaj, njegovih riječi, evo, onda se nešto rodilo u meni. Evo, što mi je na početku bilo nejasno, a onda kasnije mi je stvarno bilo ispunjenje, evo, moga smisla života. Evo, htio sam i nešto, nečim drugim se baviti, ali ovo je ipak ono što je puno vrijednije, evo, i da mogu služiti samome Bogu i braće ljudima, evo, kroz sakrament. Možemo reći više od posla, poziv. Više, da. Dobro, evo, Božja riječ nam na ovu nedjelju govori o bratskoj opomeni i zajedničkoj molitvi. U životu su ipak najvažniji nekako dobri ljudski odnosi. Velika je zadaća koju pred nas stavlja i ovo nedjeljno evanđelje, da budemo jedni drugima lijek. Kako ćemo to postići? Pa da, evo, Gospodin govori baš o našim tim međuljudskim odnosima koji su uvijek i napeti, zato što nemamo često razumijevanja za drugu osobu. Ne shvaćamo da je i ona grešna osoba koja isto ima sklonosti i padu i grijehu, nego gledamo uvijek iz svoje perspektive da drugi mora biti bolji onakav po zakonu, a mi se sebi dopuštamo ipak da možemo biti i slabi i grešni, a to ne dajemo drugome mogućnost. Evo, tako da bi trebali imati više jedni za druge i razumijevanja i strpljenja, a pogotovo djelovati iz ljubavi na što nas evanđelje i potiče. To je ta bratska opomena, na neki način kad idemo drugoga upozoravati na nekakvu grešku, pogrešnu, da to bude iz ljubavi. Tako je. Iz ljubavi, ako činimo, nećemo sigurno ni pogriješiti. Evo, ako idemo sa nekom silom, sa nekim teškim i riječima koje vrijeđaju, svakako možemo povrijediti drugu osobu. Ali ako činimo iz ljubavi, iz dobrote, u miru, ako nekome nešto i kažemo, evo, ako i vidimo da je neko nešto napravio ili nešto rekao, da mu kažemo prvo, evo, nasamo, da bismo čuvali dostojanstvo i druge osobe, a ne samo svoje dostojanstvo, nego smo pozvani čuvati također i dostojanstvo druge osobe, jer smo svi zapravo stvoreni na sliku Božju. U konačnici sve se svodi na praštanje. Tako je. Evo, kako Bog nama prašta, da imamo mi isto srca oprostiti drugome, da možemo reći opraštam ti, evo, za sve što si mi učinio, ako je došlo do toga, ili ako smo mi nekome nešto učinili, da imamo opet i hrabrosti, evo, to je ona Božja veličina u nama, da možemo reći oprosti, pogriješio sam. Nekako se čini lakše reći oprosti, ajde oprostiti deklarativno, ali ne i zaboraviti. Gdje je granica?
Pa to je najčešće bude tako da ljudi nekad i kažu ja sam oprostio, ali ne želim tu osobu više vidjeti. Evo, nama ljudima je teško nekad i oprostiti, ali evo, uz Božju pomoć, evo, stati pred Boga, predati njemu ruke, tražiti njegovu milost, njegov blagoslov, da možemo onda činiti baš božanski u svojemu životu, da budemo baš poput Isusa. Nama ljudima je to nemoguće, ali Bogu je sve moguće. Evo, petak smo proslavili i blagdan Male Gospe, rođendan Blažene Djevice Marije. U čemu je po vašem mišljenju ljepota ovoga blagdana? Pa evo, ljepota ovog blagdana je u tome što je Marija također postala, evo, i čovjek i rodila se. I njezinim rođenjem je zapravo započelo naše spasenje, povijest našega spasenja, jer će preko nje doći onaj koji će nas otkupiti, evo, od grijeha, od smrti i svega onoga što nas priječi da budemo u zajedništvu s Bogom. I svaki je rođendan, kada mi idemo kod prijatelja ili svoje obitelji, na rođendane, uvijek je radosno. Evo, na poseban način je ovaj rođendan Marijin radostan, jer dolazimo zapravo pokloniti se onoj, moliti se njoj koja je ona koja će roditi Emanuela, koja će biti s nama Bog, koji će nas spasiti i približiti Bogu. A ona na poseban način, kao i svaka majka što čini, je uvijek ona koja ljubavlju i sa pažnjom nas privodi svojemu sinu. Kao što majka brine o svojoj djeci, tako i ona za sve nas, njezine duhovno potomstvo. Da, Gospa, kažu, nekako je majka i svim svećenicima. Vjerujem da i vi kao svećenik imate posebnu pobožnost prema našoj Gospi. Pa evo, imam, da, posebnu pobožnost. Evo, uvijek imam jednu molitvu od svetoga Bernarda, koje on govori da je istrelovita molitva, devetnica, koja se, evo, može moliti u nekim prilikama. On je bio veliki marijanski, evo, naučitelj koji je propagirao baš upravo tu molitvu. Spomeni se o predobrostiva Djevice Mariju. Da, to je molitva koju smo čuli ovdje u svetištu Gospe brze pomoći, kažu za brzu pomoć Gospi. Da, evo, upravo tako, da. Gospa nam i danas šalje poruke preko svjedoka iz brojnih svetišta i diljem svijeta, pa iz ovog našeg Brodskoga Gospe brze pomoći, u kojemu također ima, evo, i uslišanja. Kako moliti Gospi, kako moliti Isusu, evo, kako ustrajati u vjeri, evo, pred snažnim vjetrovima svijeta u kojem živimo i u životnim olujama? Vrlo je zapravo jednostavno moliti. Otvoriti svoje srce i pouzdati se, ne imati nikakve ni sumnje, mada se u životu i pojave sumnje. Ali evo, najvažnije ono što, kako pristupamo dragome Bogu, evo, i našoj nebeskoj majici, je s povjerenjem. Evo, to je najvažnije, i otvoriti svoje srce, biti jednostavan, baš poput djece. Iskren, jednostavan, skroman, evo, Bože, došao sam pred tebe, majko, tu sam pred tobom, molim te, evo, zagovaraj me. Evo, to je iskreno baš dječje. Onako, da ne bude ništa pretvaranja, nego baš iskreno. Evo, to je. Da, na kako su nas učile bake, jel? E, pa, tako da. Odlično. I evo, za kraj poruka Brođanima, sad ste jedan od njih, Brodski kapelan. Ovaj grad treba duhovni backup, možemo tako reći, a od koga, ako ne od vas, mladih pastira i donositelja radosne vijesti? Pa evo, mi smo tu kao mladi, evo, svećenici, kapelani, evo, možda u nepovoljnom položaju, zato što, evo, nemamo toliko iskustva još životnoga, ali mislim da, evo, trebamo biti otvoreni, evo, prvenstveno mi Bogu, evo, poticajima Svetoga Duha, da možemo prepoznati, evo, i staviti se već sada na raspolaganje kako bismo mogli kasnije onda i nastaviti tako, evo, svjedočiti svojim životom, evo, da je Bog prisutan, da je s nama, da nam pomaže, da nije onaj koji će biti protiv nas, nego je za nas. I to u suradnji sa samim vjernicima. Tako je. Hvala lijepa što ste nam donijeli radosnu vijest ove nedjelje. Želimo vam puno Božjih plodova u ovom našem župi i svetištu Gospe brze pomoći na kojem možete djelovati, evo, do daljnjega. Dobro nam došli i vjerujem da ćemo imati prilike još s vama razgovarati. Eto, hvala lijepa na pozivu i Božji blagoslov svima. Hvala lijepo, poštovani gledatelji, veličasni Bernard Prelčec, novi župni vikar župe Gospe brze pomoći u Slavonskom Brodu, je bio nam je gost ove nedjelje i donositelj radosne vijesti, koja neka vas prati i naredni tjedan. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Hvala lijepo vam i doviđenja.